Narodnoj knjižnici Blato na mjestu ravnateljice knjižnice. Znanja koja sam stekla studirajući, iskustva i poznanstva koja sam stekla odrađivajući praksu, uvelike su mi pomogle u procesu osamostaljivanja knjižnice, osuvremenjavanju njezinog rada te u poboljšanju kvalitete programa i usluga. Smatram da su informacijske znanosti jedna od područja koje se najbrže razvijaju i upravo radi toga mi, knjižničari, informacijski stručnjaci, moramo pratiti stručnu literaturu i moramo se konstantno stručno usavršavati kako bili konkurentni i pratili trendove zbog naših sadašnjih, ali i potencijalnih korisnika. Za mene jedno od najljepših životnih iskustava je bilo studirati na sveučilištu u Zadru na odjelu za informacijske znanosti. Zašto? Zato što studirati nije bilo monotono, upravo suprotno, bilo je vrlo zanimljivo jer su predavanja i vježbe bile često koncipirane kao okrugli stolovi gdje ste mogli slobodno iznositi vaša mišljenja. Profesori su bili vrlo prijateljski nastrojeni prema nama, te su nas često poticali da budemo aktivni studenti. Tako sam osobno bila predstavnica studenata knjižničarstva u studentskom zboru sveučilišta u Zadru, gdje sam mogla raditi na poboljšanju kvalitete života studenata. Isto tako, sudjelovala sam u osnivanju kluba studenata knjižničarstva Ex Libris, čija sam bila prva predsjednica, te u osnivanju i pokretanju Dana studenata knjižničarstva DASKA, gdje smo okupili sve studente knjižničarstva i informacijskih znanosti na razini Republike Hrvatske. Ono po čemu je studiranje za mene bilo vrlo zanimljivo je što sam iz prve ruke mogla komunicirati sa različitim stručnjacima iz našeg područja kako na nacionalnoj, tako i na svjetskoj razini. U prekrasnom sjećanju ostaće mi i putovanja u Dubrovnik, na Mljet, u Porto, u Parmu, gdje sam sudjelovala na međunarodnim konferencijama Lida i Bobkec, te sam se družila sa svojim vršnjacima, studentima i sa njima često raspravljala o različitim problemima u području naše znanosti.